Moje pitanje se odnosi na ovak, ja to sve u teoriji jako dobro razumijem, bar ja mislim da dobro razumijem. Međutim, u praksi problem mi nosi najviše podsvijest. Nisam točno sigurna šta je u njoj. Nekad... To nije problem, to je izazov. Ok. Velika razlika. Dobro. Okay. Znači, nekad uspijem otkriti šta se tamo nalazi i onako užasnem se. Recimo, najviše problema imam s mamom, na primjer, i s ljudima s kojima sam bliska. I kad god dođem u nekakvu svađu s njom, u zadnje vrijeme sam počela te svađe gledati kao nekakav izazov. I počnem se pitati zašto ja tako reagiram, zašto ja, lako mi je, zašto ona, to je, nije moj problem. I onda nađem u sebi... Da li ona reagira na taj način da bi tebi pomogla nešto osvijestiti? Da, ok, slažem se. I onda osvijestim nekakva ono uvjerenja za koja sam šokirana da ih imam i kao na neki način da se moja svijest i podsvijest u stvari bore, a ne ja i moja mama. Znači kao ono što ona kaže, moja podsvijest se slaže s njom, a moja svijest koja je, ne želi tako više misliti, valjda to nije, kako da kažem, ne, kao da se sama sa sobom svađam. Na primjer, evo daću jedan primjer, znači imala sam nekih zdravstvenih problema i sad doktor mi je dao neku dijetu i moja mama je užasnuta jer ja ću sad trošiti puno novca. I ja onako u šoku, pa kako to, tebe nije za mene briga, ti samo razmišljaš o novcu. I ono, baš ono, poludim i poslije počnem razmišljati zašto sam ja tako reagirala i stvarno to grozno zvuči da moja mama sad razmišlja o novcu. I onda sam, shvatila sam zašto ona stvarno istinski vjeruje da će ja umrijeti od gladi. Stalno, znači šta god, kako god ja živjela, ona uvijek misli da ja ne znam živjeti, da će umrijeti od gladi. Ok, valjda je to sad moje podsvjesno uvjerenje, ali ono što mi je bilo važnije, ja sam osvijestila da ja vjerujem da ja ne zaslužujem trošiti novac na sebe. Ali to je meni toliko onako sjelo, wow. Znači ja to stvarno, ali moja svijest, ja, da me sad neko pita da li ja to vjerujem, ne. Ja to ne vjerujem. Ali očito da ne, inače da ja to ne vjerujem, ja bi se samo nasmijala i ne bi uopće me ona iznervirala. U podlozi toga ti je upravo o čemu smo danas pričali. Dakle, da li ti stvarno vjeruješ da si tu sa svrhom i smislom i razlogom? Pa... Da li imaš pravo biti ovdje? E sad. Ako je sad, onda je odgovor, ne. Ja ne znam šta leži u toj mojoj podsvijesti, ali ja se osjećam nekad izuzetno blokirana. Ja ne mogu, ja ne znam šta je moje autentično, jer toliko tih stvari ima koje ja ne znam kako da ih osvijestim. Evo, to je moje pitanje. Kako dođu do toga? Život, dakle, ima puno načina. Dobro. Puno načina. Ovo što mi ovdje pričamo je jedan od načina. To vam se u tradiciji zove karma yoga. Znači, karma yoga je dostići stanje jedinstva svog tijela i duha, svog bića, kroz život, kroz rad. Kroz svakodnevne situacije. Ima i dostići kroz meditaciju, ima i dostići kroz tjelovježbu i tako dalje i tako dalje. Znači, samo doslovno slijediš formulu. Znači, šta bi meni, sad kad ovo završi, za sad, 45 minuta, izađeš van i okay, šta mi je sad najveselije, šta mi je sad najuzbudljivije od svih stvari koje mi se nude. Mislim, nedjelja je na večer pa mi se sad ne nudi vatromet, znači? Ali mogu otići nekim na kavu, mogu ići kući, mogu se tu zapričati s nekim na parkiralištu. Što je od svega toga najuzbudljivije? I samo radiš korak po korak i odgovori ti dolaze sami. Ali jedan si već otkrila i on je vrlo fundamentalan. A to je da li ja imam pravo bivat i posjedovat? To je prva čakra. Znači, to je doslovno pitanje iz prve čakre, ono, fundamentalne egzistencije. Nevezano za druge ljude. To nema veze sa vezama, sa odnosima,
sa bezuvjetnom ljubavu. To je ono najosnovniji temelj. Da li vjeruješ da si tu sa svrhom, smislom i razlogom? Da tvoje bivanje tu ima smisla? I ako ne, zašto ne? E to je upravo ovo. Znači, da li vjeruješ da je tvoje bivanje ovdje splet okolnosti, slučajnosti, ili je orkestracija? Jer ako ćete ići u slučajnost, možete se vratiti 40 godina unatrag. Mislim, prvo, tvoji mama i tata su se voljeli i baš taj dan su odabrali se malo poigrati. Onda je bilo 120 miliona pretendenata na to jedno jajašce. Ali ozbiljno, vratimo se sad na to. Dakle, 120 miliona, znate kako 120 miliona? Užasno je puno. E, zašto je baš taj jedan uspio? Je li to slučajnost ili je to namjerno? Onda možemo sad razglabati djetinjstvo, situaciju, gdje si se rodila, zašto si se rodila. Na kraju krajeva da si odabrala i te i tu majku koja ti je vrlo efikasno osvijestila to temeljno uvjerenje. Da si imala neko ko te bezuvjetno podržava i šta god ti kažeš, ma sve će biti u redu. Možda bi to prošlo neprimjećeno. Iako ja mislim da je ona usadila to uvjerenje, ali nema veze. Ti si izabrala nju, okay, da ti usadi to uvjerenje. I sve ove osjećaj krivice koji onako... Osjećaj krivice je samo nametnut. Slažem se, ali kako ga maknut? To koji točno osjećaj krivice prema majci? Koji točno dio? Sve, znači trošit novac, radit bilo šta nije materijalno iskoristivo. Mm-hmm. Recimo, nedavno sam susjedima posudila svoj stan koji je bio mm-hmm. prazan. Mm-hmm. I odmah, a morala sam reći mami, jer je u Šibeniku stan i ona ima ključ pa da ne ulazi ljudima. I automatski, znači, u želucu jedan osjećaj, sad će te ona prosuđivati. Da, i ona je prosuđivala. I, i okej, okay, nisam ja tu ništa reagirala, to sve znam. Ali nekad često me zatekne da ja jednostavno nisam svjesna da je to tu, a ja to radim. E, taj dio. Nije problem šta ona radi, nego je problem, mislim, izazov, odnosno mjesto na koje treba detektirati, je zašto tebe to pogađa. Jer na svjesnom nivou ti znaš da je to bila prava stvar za napraviti. Kako kaže stara poslovica, budi dobar prema strancima, pa će stranci biti dobri prema tebi. To nema nikakvog smisla. Budi dobar prema Ivi, pa će Ivo biti dobar prema tebi, to ima nekog smisla. A budi dobar prema strancima. Mislim, ti stranci se ne poznaju. Ali ima veze, jer kad ti pristupiš strancu sa prihvaćanjem i odobranjem, on prihvati tvoju vibraciju. Znači, pitanje je zašto ti prihvatiš njenu vibraciju prosuđivanja. I krivnje i to. I to je vezano za odnose s drugim ljudima, znači kako ti funkcioniraš prema drugim ljudima. Riješiš taj problem tako što apsolutno prihvatiš. Znači ti znaš da tvoja mama postupa iz svoje perspektive u tvom najboljem interesu. Znači ona misli da ti pomaže, jer ona ti osvještava kako je svijet okrutan. To razumijem i sve to na svjesnom nivou, ali u svom životu ta podsvijest mi često mi blokira radar da osjetim... Da, ali sad si osvijestila, sad to više nije podsvijest. Jednu stvar. Jedna po jedna, pa pola. Pazi šta je zanimljivo. Ova je fundamentalna. Znači, ova se vezana na prve dvije čakre. Znači, ova je fundamentalna. Drugim riječima, kad nju malo počistiš, čak ne moraš do kraja, promijeni se sve. Da. Jer cijeli svemir je holograma i mi smo holograma. Znači, svaka i najmanja promjena bilo kojeg uvjerenja i najsitnijeg mijenja tvoju kompletnu vibraciju. Dakle, zamisli to ovako. Zamisli da imam ovdje jednu crvenu kocku. A ovdje imam crvenu kocku, ali jedna strana je plava. Znači, pet crvenih strana i jedna plava.
Samo je pitanje, jesu li to dvije potpuno različite kocke ili je ova tu ista kao i ova, samo ima jednu plavu stranu? To su dvije potpuno različite stvari. Kad promijeniš jednu sitnicu, sve se mijenja. Tako da, ova je velika i zanimljiva i dršanje. Dobro. A onda ovo ostalo ćemo vidjeti kako će se stvari presložiti. Jedno po jedno. Znači, tvoja mama tebe nazove i kaže bla bla bla, ti si dala stan, nisi trebala, oni će nam izgrebat zid, oni će nam razbiti parket, zapaliti i to sve skupa. Znači, mama, ti to stvarno vjeruješ? Pa šta ti njima ne bi dala, ali mislim, nama to ne treba ovaj čas, mislim, zašto im to ne bi dali? Mislim, to su dragi ljudi. Idemo skupa ih idemo upoznat. Shvaćam, dakle, draga mama, shvaćam da mi ti pokušavaš pomoć. Ne osuđuješ me, nego mi pokušavaš pomoć na svoj način. Okay. E sad, ja ću tebi pomoć, draga mama, da ću ti pomoć da sagledaš stvari iz druge perspektive. A to je, mi smo imali stan koji je prazan i ti naši prijatelji, dragi ljudi, su trebali 15 dana negdje biti. I ja sam im to omogućila bez očekivanja neke nagrade. Znači, niti sam to naplatila, niti sam uvjetovala da oni nama za uzvrat daju kuću na planini kad je snijeg i tako dalje. I kad je tako suočiš time, ona će se raspast. Ona će reći na kraju ono, pa da, ha dobro, nek ti bude. Jer ipak ne može sad ona priznati da si ti upravo. Ali bit će neka srednja mjera. Rekla sam joj i oni su meni posudili internet. Ona rekla je. E, ali može, super, ok. To je ona shvatila i ti naravno najbolje znaš svoju mamu. Ali nije pitanje... To je za nju bilo, ali... Ponekad, super, ponekad daš ljudima ono što je iz njihove vibracije. Ali ključno je da shvatiš da tvoja mama nema ništa protiv tebe. Ne, znam to. Samo imam osjećaj nekad da ja, kao ja, protiv sebe, ali... Da, ali ti imaš moć to promijeniti. Ok. I nije uopće teško. Dobro. I, znači, i to nije problem. Jer kad kažeš problem, ne da ti se. Kažeš izazov, to je nešto baš zanimljivo. Znači imaš izazov kako zapravo više voljeti sebe. A više voliš sebe kad osjećaš da je tvoje bivanje ovdje ima svrhu i smisao. A tvoj život počne imati svrhu i smisao kad počneš slijediti formulu. Jer u njoj se nalazi, dakle opet, formula ne kaže slijedi šta je najpametnije, ni šta je najprofitabilnije, nego tamo gdje te srce vuče, tamo gdje te vuče tvoje veselje. I kad počneš slijediti svoje veselje, stvari će rapidno postajati bolje. Znači, ali opet, pazi, i tu će biti izazova. Jer odmah će se probuditi Đuro, mi ovdje u ovom studiju zovemo naš um, koji će reći, ali lako je tako, kad bi svi slijedili svoju strast, svi bi samo ležali doma. Ne bi. Znači, to je samo nekako naše društveno kondicioniranje koje nema nikog smisla. Dakle, je li ti to ima smisla? Ima. Ti to pomaže? Je. Hvala. Molim. Eta, sad će biti nešto zanimljivo. Da li ima neko kome je ovo bilo zanimljivo na osobnoj razini? Znači, na neki način, ko da ste vi sami htjeli pitati ovo ili slično pitanje? E, to su vam ti sinhroniciteti. Dakle, zahvaljujem što si postavila pitanje i za druge. Jednako tako, kad dođete tu pitati, ne pitate za sebe. Pitate naravno i za sebe, ali nije slučajno. Često ćete doći doma i reći ono, ajme, onako, ja sam zapravo imao važnije pitanje, zašto sam morao pitati ono što sam pitao? Jer je neko to izvukao od vas. Jer je ovo orkestrirano. Ne mislim ova prostorija, i ona naravno, ali i sve što se događa van, i sve što se događa na Maksimiru, sve je orkestrirano. I ne morate se uopće bojati da će vam život... da će vas ostaviti na cjedilu. Uvijek ćete dobivati pomoć, situacije, neko drugi će odgovoriti na vaše pitanje, doće vam... Dakle, da možete čak i doći bez pitanja. Sad je malo viška uputa, zato što može daći, jer nismo ovo nikad radili. Ponekad možete dati običnu izjavu. Ja sam radio to i bilo je super.